Iz Brodsko-posavske županije Cernika u nastavku nam se predstavljaju članovi kulturno-umjetničke udruge Cernik. Udruga osnovana 2004. godine s ciljem njegovanja i očuvanja folklorne i glazbene baštine te običaja Cerničkog kraja i Lijepe naše. Uz plesni ansambl taborišku sekciju djeluje i ženska pjevačka skupina koja bilježi brojne uspjehe od kojih je posljednji osvajanje prvog mjesta na županijskoj smotri Brodsko-posavske županije, na kojoj ujedno Vesna Valentić-Runjaš proglašena počivanjem županije te dobitnicom nagrade Pore. Umjetnički voditelj folklornog ansambla je Nikola Kramar, a u nastavku će izvesti narodu iz Cernika Svatovac, zatim narodu iz Novogradiškog kraja San Ustila Magdalena, te naravno iz Baranje dođi drugo na divane. Pozdravimo dakle članove kulturno-umjetničke udruge Cernik.
nastupom članova kulturno-umjetničke udruge Cernik, evo, zaključujemo i kategoriju izvorne pučke glazbe. Napravit ćemo sada i jednu pauzu od 15 minuta, a nakon toga nastavljamo naše današnje.